Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija, govori vam Dubravko Škrlin-Hren, župnik župe Stupnik Lučko. Spominjemo se danas svete Elizabete Portugalske, koja se rodila 1271. godine kao kraljevska kći. Tek što je bilo 12 godina, zbog dinastijskih interesa, morala se udati za portugalskog kralja Dionizija. Nije se dakle radilo o ljubavi, što bi morao biti normalan preduvjet braka, već o političkim probicima. Kao kršćanka prihvatila je stvarnost i nastojala se u njoj ponašati kako je najbolje znala i mogla, te činiti ono što je dobro. Elizabetin brak, nažalost, nije bio sretan, jer je kralj bio često nemoralan te podržavao nezakonite i grešne veze. Elizabeta je upravo evanđeoskom strpljivošću i nadljudskom dobrotom podnosila preljubničke čine svoga muža. Promatrajući sve to, ona je pronalazila smisao svoga života u dijelima ljubavi prema bližnjemu, u molitvi i pokori za obraćenje svoga muža. Plakala je, ali više zato što se s muževljim preljubom Bog vrijeđa, nego što je njoj samoj i nepravda i sramota nanesena. Njezin heroizam u kreposti išao je tako daleko da je s ljubavlju prihvatila čak i nezakonitu djecu svoga muža. Kad se kralj Dionizije teško razbolio, kraljica ga je Elizabeta sama brižno dvorila. Njezina nesebična ljubav tako je djelovala na njega da se i on posve preokrenuo, te raskajano i sveto gospodinu preminuo 1325. godine. Ostavši udovica, kraljica se još većom revnošću dade na dobra djela u korist siromaha i nevoljnika. Prodala je svoj imetak, a novac podijelila sirotinji i samostanima. Obukla je siromašni habit Franjevačke trećoredice, te pošla na hodočašće u Kompostelu, na grob svetog Jakova. Kad se vratila, stupila je u samostan Klarisa. Preminula je okrijepljena sakramentima na današnji dan 1336. godine, a papa Urban VIII. Proglasio ju je 25. svibnja 1625. svetom. Ta svetica uči nas kako moramo i možemo biti mirotvorci, te ondje gdje među ljudima postoji netrpeljivost, graditi mostove. Ovozemaljski gledajući, njezin je život bio težak, možda i u našim očima nešto promašeno, ali ta žena velike vjere, svetosti i ljubavi znala je to pretvoriti u herojsku krepost i djelotvornu ljubav prema Bogu i bližnjemu. I jer je bila sposobna mnogo ljubiti, svoj je život pretvorila u nešto što je donosilo mir i radost njezinom srcu i ljudima oko nje. Neka i nama izmoli strpljivost i snagu opraštanja prema svima koji nam život otežavaju, prema svima koji nam nanose bol i nepravdu.